pa i samo spominjanje hrvatskoga imena. Godine 1945. hrvatski je narod, ne njegovom krivnjom, opet slobode i nezavisnosti lišen, te se nalazi sada pod tuđinskom i komunističkom tiranijom, koja na isti način i opet iz Beograda sve poduzima kako bi hrvatski narod posve istrijebila, pa i sam narodni osjećaj iz njegove svijesti iskorijenila. Da bi tu svoju nakanu doista i postigla, beogradska je komunistička vladavina bila zaigrala igru tobožnjega otpada od Sovjetske Rusije i međunarodnog komunizma, kako bi slobodne narode zavarala i pomoć dobivala da se održi na vlasti i uništi hrvatski narod, koji nije samo borac za svoju slobodu, nego je ujedno najveći i neopozivi neprijatelj komunizma kao takovoga. Bezbožni i zločinački komunizam nametnuo je svoju tiraniju i svim ostalim narodima u istočnoj i jugoistočnoj Europi, te se i svi oni za borbu spremaju, a hrvatski oslobodilački pokret je u slogi i suradnji sa njihovim rodoljubima i borcima. Suze ucviljenih majka i nevine dječice rose poharanu hrvatsku zemlju, a njihovi vapaji boli odjekuju cijelom domovinom, te dopiru i do naših srdaca i zovu nas da se čim bolje i čim pospješnije spremimo za konačnu borbu, koja će te suze otrti i tiraniju iz domovine odstraniti, te kao i godine 1941. nezavisnu državu Hrvatsku uspostaviti. S Božjom pomoći taj će dan sigurno doći. Neka živi hrvatski narod, živila nezavisna država Hrvatska, slava borcima koji su za nju svoje živote dali. Za dom spremni.